Redovito ispitivanja javnosti pokazuju da Hrvatski sabor dobiva jedva prolaznu ocjenu, dakle dvojku. Ima niz razloga zašto je to tako, zašto javnost svojim zastupnicima, onima koje su birali u ove klupe, daje tako nisku ocjenu. Jedan od njih je naravno i neučinkovitost ovog najvišeg doma u hrvatskoj politici. I sami ste svjesni, i građani i vi novinari, koliko se u raspravama često, naročito kada je na svojoj stolici predsjednik sabora Jandroković, osobno s njegove strane u stvari krši poslovnik i koliko se u stvari zastupnicama i zastupnicima ne dozvoljava da svoj posao obavljaju onako kako oni misle da treba. Jer svako od nas ovdje u ovoj govornici i u ovoj sabornici ima svoju osobnu odgovornost koju će jednoga dana ponovno donijeti pred birače kada budu izbori. Ove izmjene koje je potpisala gotovo cijela oporba, mislim da Ustavni sud jednostavno mora prihvatiti, oko njih stvarno nema nikakve dvojbe, to je izuzetno jednostavno i ja ih stvarno od srca pozivam da to učine što je moguće prije i da svima nama ovdje u Saboru, naročito nama u oporbi, omoguće normalan rad. Hvala.